Hvaljen Isus i Marija. Hvala fra Zvonku na ovoj prezentaciji i na pozivu da sam danas ovdje sa vama u ovom velikom gradu, u ovoj velikoj državi. Ima puno našeg svijeta i puno našeg naroda. Ali evo, prije nego što bilo što kažem, izmolit ćemo jednu Zdravu Mariju zajedno, ako se slažete. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Preporučit ćemo Blaženoj Djevici Mariji ove dane koje ćemo provesti zajedno u emisijama, da ona koja nam je majka, koja je majka crkve, koja je majka Isusova, majka koja pozna svu svoju djecu, koja pozna svakoga od nas, zamolit ćemo nju da svojim majčinskim zagovorom zagovara dara Duha Svetoga, zagovara s neba sve ono čega smo najpotrebitiji, kako bi rasli u vjeri u Isusa Krista, njezina Sina, kako bi mogli prihvatiti sve ono što nam Gospodin ove dane želi podariti, kako bi naši životi bili bogatijim njegovim milostima, krepostima, vrednotama, svim onim što život čine lijepim, bogatim. To život svakoga od nas čini pravim, iskrenim bratom, prijateljem, onog pored sebe. Blažena Djevice, budi nam u pomoći. Zdravo Marijo, milosti puno, Gospod je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Kraljice mira i ljubavi, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo u ovom uvodnom izlaganju, najavi koju je fra Zvonko obavio, čuli ste malo o mom životu, kako sam došao do svećenstva. U biti, u mom životu vam se dogodilo jedno veliko čudo. Teško je objasniti ljudima, ovako kad se nađem u javnosti. Obično ljudi pitaju velečasti kako to, što se to dogodilo u vašem životu, da ste od problema koji ste imali, ovisnosti o drogama, pa zatvor, pa kriminal, pa sve skupa što čujemo o vama, što se to dogodi, kako se to dogodi da može netko takav postati svećenikom. Kad čovjek razmišlja o tome, teško je dati bilo koji drugi odgovor, osim odgovora da je Bog živ i da naš Bog se može sresti. Ja sam uistinu postao novi čovjek i postao svećenik zahvaljujući susretu sa Isusom Kristom. I to je u biti realnost moga života, zbog toga danas ja ovdje stojim pred vama i mogu vam izreći ovo svjedočanstvo. Ništa drugo ne bi moglo čovjeka poput mene iz jedne krajnosti odvesti uz drugu krajnost, da negdje na tom putu nije bilo Isusa. On je taj koji mrtve vraća u život. On je taj koji može čovjeku podariti novi život i u tom Kristu si novi čovjek. Zato onda kad čovjek počne razmišljati, sad ja vama kažem da sam ja sreo Isusa Krista. I vi ste ga isto sreli, najvjerovatnije. I svako od nas može reći da ga je sreo. Ali što to znači? Kako? Lako kad sretneš nekog čovjeka negdje na ulici poznatog ili nekog rođaka kojeg dugo vremena nisi vidio, pa prepričavaš ljudima, kaže, znaš, bio sam tamo i tamo, išao sam na godišnji na Urla u Hrvatsku, pa sam sreo Matu i Juru, nisam ga vidio 100 godina, pa onda pola sata pričaš o tom susretu, šta si ti njemu rekao, šta je on tebi rekao, šta ima kod njega u obitelji nova, šta ima kod tebe u obitelji nova, ko je kupio, ko je prodao, ko se oženio, čija djeca su na fakultetu. Možeš pričati jednu priču koju su ljudi koji te slušaju vrlo razumljivi. A što kazati o susretu sa Isusom Kristom? Kako ljudima predočiti? Šta bi vi koji ste vjernici, katolici, koji
evo, došli ste i danas ovdje u crkvu da vas netko pita, pa ti koji vjeruješ u Isusa Krista, ti koji imaš sakramente, je li za tebe taj tvoj Isus Krist, je li taj tvoj živi Bog, je li on uistinu živi Bog? Je li Isus Krist uistinu živi Bog? Je li se Isus Krist uistinu može sresti? Ili je to bajka? Je li je Bog nekakva fantazma u zraku, negdje u nekakvom svom svijetu koji, ne znam, ima nekakve tajne, pa nam određuje nekakve sudbine, pa kaže ti ćeš ovako, ti ćeš onako, ti ćeš ići u Njemačku, ti ćeš doživjeti penziju, ti nećeš. I sve on to negdje upisao nekako svojim knjigama, knjižicama, ima nas tamo sve posloženo u svojim datotekama, folderima, bibliotekama. I mi odavdje se znojimo krvavim znojem, molimo krunicu od ga, ne tamo šta nam je napisao, šta nam je napisao, šta će biti, šta neće biti. Jer to Bog negdje tamo gore negdje, ne znam nija gdje, i mi ovdje muku mučimo da dođemo do njega. Ili je naš Bog uistinu blizak Bog? Ili je naš Bog koji se može sresti? Ili je naš Bog koji govori čovjeku u srce? Ili naš Bog uistinu ima svoga duha svetoga koji može prožeti ljudsku sudbinu, ljudsku glavu, ljudsku savjest, ljudski život. Jer je Bog uistinu živ u onoj riječi, u evanđelju koje formira tvoje srce. Jer mi možemo posvjedočiti kao crkva takvog Boga. Vjerujte mi, ja ne bi bio živ danas ovdje da Bog nije takav kako vam ga sad večeras i ovdje opisujem. Znate, nažalost, u Hrvatskoj se dogodio taj nesretni rat 90-ih godina, gdje nije problem bilo samo agresija i nije problem bio samo granate, bombe i one strahote koje smo vidjeli na televiziji, neki od nas možda i uživo, prošli od Vukovara pa kroz cijelu domovinu. To su one bile vidljive stvari koje se preko medija i na neke druge načine moglo popratiti. A Hrvatskoj se dogodila jedna velika tragedija. Jer je sa ratom ne ušle samo bombe, granate, agresija i smrt na taj nekakav militarni, vojni, ratni način. U Hrvatskoj je ušla smrt sa prostitucijom, sa drogom, sa alkoholom, sa kockom, sa svim nedaćama ovoga svijeta. Mi smo rat dobili, onaj vojni, ali ovaj rat drugi nismo dobili. Ovaj drugi bitka se gadna bije kod nas i svagdje. I neke zemlje su zapadnije davno već poklekle, izgubile te ratove. Velika se bitka bije za obitelji, velika se bitka bije za živote. Za živote djece, nerođene djece. Živimo u jednom kontradiktornom svijetu koji priča sve više o ljudskim pravima, koji priča sve više o slobodama, koji više priča sve o demokraciji, koji priča više sve o ne znam nekakvim drugim stvarima, ali u biti stvara jednu kulturu smrti. Eto, nama se dogodilo to. Nama se dogodila ta tragedija. U toj jednoj tragediji je i moj siromašni jadni život i najvjerojatnije svi mi koji smo malo sensibilniji, koji smo malo osjećajniji, koji smo malo krhkiji kao osobe, mi nismo jednostavno mogli podnijeti te pritiske. I pogubili smo se ko pačići u magli. Pa ja ne znam od moje generacije tih ratnih godina, pošto sam tada živio u Đakovu, Vinkovci su mi bili tamo prema istoku, bila prva crta linije. Slavonski Brod bi bio dole prema jugu, na Savi, bila prva crta linije. Osijek bi bio gore severnije prema Baranji, bila prva crta linije. Imali smo prolaz do Zagreba tamo Podravskom magistralom, bili smo pritisnuti sa svih strana. Pa to se osjetio pritisak, psihički pritisak, živjeti okružen bombama oko sebe i s avionima iznad glave i biti po podrumima cijeli dan. I poklekli smo, mnogi su mladi poklekli u tom vremenu. Oni koji nisu imali dovoljno hrabrosti, možda uzeti puške i otići na te prve linije, izložiti svoj život smrću. Nismo svi rođeni možda da budemo heroji, da budemo vojnici. Oni krki i slabiji su se zatvorili negdje u svoje jade i bježali od te situacije u alkoholu, drogu, u budalaštine, traže nekakav izlaz u neki drugi svijet. I mnogi se iz tog vremena nisu iščupali. Moja generacija u Đakovu, moje godište i tako dalje, ja ne znam koliko je nas preživjelo.
što je poginulo u ratu, što je overdoziralo od droge, što je pod utjecajem alkohola, droge stradalo u prometnim nesrećama. Ili na neke druge tragične slučajeve. To je život ono koji ti se dogodi tragedija. Rodiš se u nekakvom vremenu, živiš u nekakvom vremenu i dogodi se nekako vrijeme gdje ti ne možeš puno ni utjecati, ne možeš puno ni promijeniti situaciju u kojima se nađeš. Normalno, uvijek ima tu i nekakva doza osobne krivnje, da sad ne svalimo sve na druge, normalna stvar. Ali gledajte, meni su moji roditelji, prijatelji, znanci, neznanci i tako dalje, svi su ti naštali nekako pomoći. No, znate kako je to kad uđete u takve velike probleme, pa ti ne može pomoći ni psihijatar, ni psiholog, ni ovaj doktor, ni onaj doktor, pa promijeniš grad, pa promijeniš sredinu, pa promijeniš čarape, pa promijeniš cipele, pa promijeniš tu majicu, pa ti promijeni krv, pa bubrege, pa srce. Sve ti mijenjaju, sve ti hoće promijeniti, ali niko ti život ne može promijeniti, niko ti glavu ne može promijeniti, niko ti srce ne može promijeniti i niko te ne može izvaditi iz tog groba i vratiti i dati nekakvu nadu. Znate, znanost kao znanost. Vi živite u jednoj Njemačkoj koja je razvijena zemlja u svim segmentima društva i znanstveno isto tako. Njemci su u nekim segmentima daleko ispred drugih naroda uvijek bili. Ali postoje stvari gdje znanost ne može doprijeti. Prema znanosti moramo imati poštovanje, u znanosti možemo puno toga dobiti i naučiti. Znanost nam svima treba, zamislite samo medicinu i tako dalje i tako dalje. Znanost treba joj se s jedne strane biti zahvalan, neću reći klanjati, ali skoro. Ali meni znanost nije mogla pomoći. Znanost mnogima nije mogla pomoći. Ovdje u Njemačkoj, Njemci su rješavali svoje probleme sa mladima, pa su imali prvo metadone, pa heptanone, pa kodein saft, pa klinike ove, klinike one. Oni su to peglali, pa oni su tu taj germanski mentalitet, pa imaju svoje psihologe, psihoanaliste, Freuda, pa ovoga, pa onoga, pa Junga, pa sve se to vrtilo. Ali tu rješenja je teško dolazi. Onda ljudi kažu, stvarno, medicina i znanost kaže ovisnosti, bilo koje ovisnosti, o drogama, o kocki, o alkoholu, o pornografiji, o ovome, onome, sad je ta lista se produžila ove godine, to je sve šire, više i više. No, to kaže kronična bolest, tu nema lijeka, odatle se izaći ne može. I u pravu je medicina. A se zaboravi jedna stvar, da je čovjek dijete Božje. I da je Isus Krist umro na križu. Da se dragovoljno dao na križ. Da bi po tom križu spasio čovjek. Da je ta žrtva iskupiteljska žrtva. I da u Kristu čovjek može biti novi. To je ta duhovna dimenzija čovjeka. I meni, gledajte, kad medicina ništa nije mogla, što je pokrenulo moj život? Što se dogodilo u mom životu? Da se moj život pokrenuo u nekom drugom smjeru. Dogodila se jedna mala časna sestra, visoka 1,50 m, ali koja je život dala Kristu. Jedna časna sestra koja ima ovako mala, a ovako veliko srce. Netko koji svoj život, sve što je imala, sve je Bogu predala. Čitat ćemo ove dane u evanđeljima. Vi poznate evanđelje, poznate Isusove riječi kad kaže ko poradi mene izgubi život, naći će. Ta žena je izgubila život, dala sve. Dala sve. Odrekla se svega, i materijalnog, i roditelja, i čače, i matere, i brata, i sestre. Sve je ostavila kad je vidjela jad ljudi kao što sam bio ja. I okrenila je svoj život prema nama. Ja prvi put kad sam sreo tu ženu, nevjerovatno koliko je meni ljudi pričalo, koliko je mene ljudi volilo, koliko je meni ljudi savjetovalo, koliko je mene psihologa čulo, koliko je mene psihijatara liječilo i niko mi do srca nije mogao dobiti. Ali tu ženu kad sam prvi put čuo, nevjerovatno ljudi, koja je to snaga. Znate kad je netko dosljedan, kad kaže evanđelje da Isus učio sa autoritetom.
Da Isus nije bio kao pismoznanac, da nije bio kao znanstvenik, da nije bio kao onaj koji zna puno, koji lijepo priča, pa da je učio s autoritetom. Njegova riječ je bila istina, njegova riječ je bila snaga, njegova riječ je bila ljubav, njegova riječ je prodirala duboko u ljudsko srce. Ta žena je govorila tako. I ljubav, samo ljubav, Kristova ljubav, može mrtvog čovjeka vratiti u život. Ja neću nikad taj dan zaboraviti. Kad sam je prvi put sreo. Zamislite, mene su unijeli u tu zajednicu, mrtvog. Ja nisam ni ušao, nisam ni došao, nije me tamo ni upisao. No, mene su mrtvog unijeli unutra. Pa da sam 5 puta trebao umreti do tada do dobre doze. I kad sam poslije 2-3 mjeseca došao malo sebi, onda sam prvi put sreo Elviru. Ovako smo sjedili u jednoj kapeli, nas 40-ak izgubljenih ljudi. I ona nam je govorila kako u životu se isplati biti dobar. Da u životu treba prestati raditi zlo i početi raditi dobro. Da Bog blagoslivlja dobro. I da se isplati biti dobar. Uvjeravala nas u to. A mi smo je slušali i ušima i očima. Jer je govorila srce. Gorila je u njoj. Nevjerovatno. Ja govori talijanski, ja pojma nisam imao talijanskog. Beda mi je prevodio na uho. Da mislite, na kraju tog nježnog nagovora rekla je, kaže, a sad podignite ruke. Svi vi koji želite biti dobri. I svi su digli ruke. Jedini ja ne. Meni se tad dogodilo prvi put, poslije 10 godina droge. Droga nije samo supstancija. Droga je laž. Droga je mentalitet. Droga je krađa. Droga je prevara. Droga uništi čovjeka u duši. Droga je ropstvo. Droga je najveći učitelj laži. Ja sam prvi put u životu poslije dugo godina nisam imao hrabrosti slagat nekoga. Nisam imao hrabrosti dići ruku jer sam znao ako dignem ruku i kažem joj da hoću biti dobar i ja, da je to laž. U tom trenutku nisam htio biti dobar. Imao sam svoju priču, svoje planove, svoj odlazak. I nikad neću zaboraviti tu noć, šta sam proplakao, poslije dugo godina isplakao. Događaj, prošlost. Evo, nevjerovatno koliko ljubav može dotaći. Kako ljubav ima snagu da dopre do ljudskog srca. Kako je ljubav jača, najjača. Kad netko iskreno ljubi. Kad netko je u Kristu i ljubi Kristovom ljubavlju. Ja nisam vidio veće vrednote na ovome svijetu. Sreo sam puno pametnih ljudi. Sreo sam raznih životnih iskustava. Ali kad sretneš nekog ko iskreno ljubi, Kristovom ljubavlju ljubi, bezinteresno ljubi, koji je spreman za tebe žrtvu podnijeti, kako to ima snagu? To je najveći motor koji može pokrenuti čovječanstvo u nekom drugom smjeru. To su sveci. To su ljudi koji su život predali Kristu. To su ljudi koji su spremni za Boga umrijeti. To su ljudi koji istinski ljube, koji su izašli iz svoje sebičnosti, koji su izašli iz svog egoizma, koji su izašli iz svojih planova, koji su izašli iz svojih projekata, koji su izašli iz projekata svojih roditelja. To su ljudi koji su izašli iz projekata svojih država. To su ljudi koji ne žive po projektima, programima Evropske unije, ne znam čega. To su ljudi slobodni u Kristu. To su oni koji su život dali, poput Isusa Krista na križu.
Ti ljudi imaju tu snagu ljubavi. Ti ljudi govore životom, ti ljudi govore očima, ti ljudi govore srcem, ti ljudi govore stiskom ruke, ti ljudi govore zagrljajem. To su ljudi koji pokreću svijet. Ovom svijetu treba svetih ljudi. Znate, događale su se velike krize u svijetu. Uvijek je bilo u svijetu nereda. Uvijek. Uvijek je čovjek, dolazi do toga da se stavi na mjesto Boga. I mi sad živimo u nekakvom postmodernom svijetu gdje liberalne ideje nam dolaze, gdje polako ponovo čovjek uzima stvar u svoje ruke, pa brak više nije muško i žensko kako piše u Svetome pismu, da će ostaviti majku i oca, da će biti jedno. Više to brak nije. Sad je brak muško i muško, žensko i žensko, ovaj s ovim, onaj s onim. Opet čovjek zna bolje nego Bog. I u puno drugih stvari čovjek opet zna bolje nego Bog. I puno puta u povijesti čovjek je, kad je god pomislio da zna više nego Bog, kad se god čovjek stavio na mjesto Boga, uvijek je napravio dernek, uvijek je bilo nereda, uvijek je sio i radio smrt oko sebe. Uvijek. Pa zamislite samo kad je bila Francuska revolucija, pa Napoleon je krenio osvajati svijet i prvo što je napao, rekao je samo da katoličku crkvu pometem, da njih pobijem, ovo ću drugo sve lako riješiti. Pa je onda prvo napao samostane monastire, se cijela ekonomija vrtila oko njih, došao je do Rima, zarobio čak i papu i odveo ga u zarobljeništvo. Opet je čovjek se stavio na mjesto Boga da gospodari svijetu. Danas živimo isto tako. I nikada iz krize nismo izašli. Nikada iz tih kriza nismo izašli uz pomoć novca, uz pomoć ekonomije, uz pomoć filozofije, uz pomoć pametnih ljudi, uz pomoć ovoga. Nego uvijek su u takvim trenucima Bog je znao jako i snažno zahvatiti i uvijek je porađao nove svece. Za vrijeme Francuske revolucije imate župnika iz Arsa, neukog svećenika koji jedva završio teologiju, kojeg su jedva zaredili na nekakav težak, jedva prošlo kroz iglene uši da uopće postane svećenik. I poslali ga u taj Ars, da se ne izrazim prosto, nigdje nikad nikoga nije bilo. Valjda 3 gaspione i 15 pijanaca. Nigdje žive duše. Ali taj čovjek je svet postao. I onda je država gradila pruge i ceste, su hodočasnici navrnuli da vide tog župnika, kako on ispovjeda, kako on propovjeda, kako on govori. I to daje cijeloj priči. I ponovo se crkva rađa. Iz te smrti koju je Napoleon posijao, rađa se neka nova crkva, rađa se neka nova duhovnost, rađa se nekakva nova priča. Bog ne ostavlja čovječanstvo. I mi živimo u vremenu baš tako. Živimo u državama koje su socijalno posložene, sve funkcionira, svi sistemi, plaćamo ovo, sve to, ali nema života, nema djece, ima abortusa, ima pasa i mačaka, vodamo ih okolo, kako hoćete. Evo zašto i u ovom vremenu će doći sveti ljudi. I uvijek se čovjek stufa, znate, prošao je Napoleon i njegova revolucija, došla su neka nova vremena, pa je došao komunizam, pa su onda i komunisti znali šta je pravi život, ne Bog. Oni znaju šta je bratstvo i jedinstvo, šta je ovo i ono, šta je ovakav, onakav, tvornice radnicima, ovima motika, znaš su oni znali? 50 godina. I u tih 50 godina, dok su vladali i pričali o slobodama, o ne znam čemu, a usput ubijali sve one koji ne misle kao oni, i sijali smrt. I u tom vremenu opet nije ni novac riješio probleme, ni ideologija riješio probleme, ni psiholozi, ni ovi, ni oni, opet su rodili se sveci. To je to strpljenje tog našeg Boga. Evo zbog toga i u tom svijetu odakle ja dolazim, Bog je porodio jednu sveticu. Pa da je čuo plač naših majki. Kako je teško biti roditelj, a imati dijete koje ti umire pred očima, a pomoći nemaš. Pa valjda su te majke isplakale tu Elviru.
Pa da su te noći neprespavane tih roditelja toliko ganule tog Boga da nije mogao taj jad gledat na zemlji, nego izabrao tu jadnicu, siromašnu časnu ženu sa 3 razreda škole. I prožeo je snagom nebeskom i stavio svoju riječ u njegovo njezino srce. To su ljudi budućnosti crkve. Takvi ljudi danas imate u crkvi. To je pokrenulo moj život. To je bila ta iskra to je ta iskra uskrsnuća koja je jača od bilo koje smrti, pa i od moje smrti. Tu se nešto počinje događati. To je, dragi prijatelji, to je taj naš Bog koji nas ne pušta, koji nas ne napušta, koji je uvijek s nama. To je taj Bog koji je po toj ženi došao u moj život. Znate kako je meni lijepo promišljati da Bog može doći u život ljudi po vjeri brata čovjeka pored njega. Znate, mi znamo da liturgijski, gledajući kako crkva uči teološki i tako dalje, mi znamo da ćemo večeras slaviti svetu misu, da je Bog prije svega u liturgiji. Da Bog je svega u Euharistiji, da je Bog u riječi, da je Bog u sakramentima i tako dalje. Mi to znamo, smo to učili na vjeronauku i nama je to sve jasno. Ali kad vi imate ljude koji su u problemima, vi koji imate djecu sada koji su doma, koji više neće u crkvu, koji više im se ne da, subotom igraju do kasno, nedjeljom spavaju, a vi se znojite krvavim znojem. Zašto nećete, zašto hoćete, borite se, trgate se. Oni imaju svoj svijet koji nije više vaš svijet. Između vaših 50 godina u kojima imate zadnjih 60 i njihovih 15, nego promijenila se tri džira među mladima. 3 svijeta se već okrenula. Vi ste na mjesecu, oni su na zemlji. Ludilo, razlika u 50 godina, ovo što se dogodilo zadnjih 50 godina, to ne može, niko to ne može spojiti u svojoj glavi više. Koje su to razlike u generacijama. Haj sad ti tog svog sina, unuka, haj ga ti natjeraj, haj do 7. godine ćeš još i dovesti vjeronauku, do 8., 9., 10. A poslije 10. bome, gorite bijemo. A znaš da mu je vjera bitna. Kako? Haj ga ti uvjeri da je Isus tamo u komadiću kruha, da živi Bog u onoj gosti. Hoće to njemu reći da sestra kad ima 7 godina i 1. godine vjeronauka, da je Isus se Euharistio. Još će i vjerovati u 7. i 8. Hajde uvjeri. A ko vjeruje da Isus se Euharistiji živi? Nećemo ih ljudi više uvjeriti nikakvim teologijama i nikakvim školama. Danas mladi vjeruju, danas mladi slušaju očima. Jedini jezik koji još razumiju jezik ljubavi. Ako ih budete ljubili kao što je Elvira ljubila mene, daćete im vjeru. A zato trebamo imati Isusa u srcu. Ja drugog puta ne znam. Ja drugog puta nisam vidio. Samo Isus u srcu. Imaš li ga, čovječe? Reći ću vam još jednu priču. Kad sam da vam možda sam rekao da vam predočim malo konkretnije što to je. Kad sam ja ušao u tu zajednicu, još je rat bio u Hrvatskoj, 94. I onda imao sam 2 brata u ratu. I puno prijatelja.
već mi je polovina prijatelja izginula. I onda, ta časna sestra kad me srela, znala je da ja neću biti dugo s njom, da ću pobjeći u rat. Da neću izdržati da su mi braća u ratu, a da ja budem kod nje. Onda me pokupila, odvela me u Italiju. Da me makne iz te ratne situacije. Da mi spasi život. A ja kad sam došla tamo, meni je bila muka. Osjećaš se jadno. A prije svega, zbog svega lošega što si u životu napravio prije. A onda se osjećaš jadno što su svi tvoji u ratu, a ti nisi. Svaki put kad zazvoni tamo telefon u toj kući gdje smo bili u Italiji, tebi dođe muka. Ne znaš, uvijek misliš, evo sad zovu, neko je poginio opet. Ja sam bio toliko lud i toliko nervozan da ja vam to ne mogu opisati. A to je najgore kad ti se počnu vraćati iz posvijesti u svijest svi ti ružni događaji tvoga života. No, sve te prevare, sva ta ludila, kad si učinio drugim ljudima loše, kad su tebi drugi ljudi učinili loše, jer taj svijet droge, to je katastrofa, to je ogavno, to je zlo, to čovjek muka od svega. Sjećam se jedne prilike da sam bio tako ljut na jednog mladića koji me povrijedio iz jedne gluposti, zato što je tamo nešto napravio što nije trebao, uzeo neke ljude, odvoji ih na nekakav drugi kraj. Da sam bio spreman se s njim potući. Bio sam spreman ga, u tom svom ludilu, u tom svom bjestilu, u svemu tome bio sam ga spreman raščerupat, bi se reklo kod nas, čisto zavrnit mu glavu. I sjećam se, kad on se vraća tamo, radili su nešto u šumi s jednom grupom tih mladih ljudi koji su bili s njim. Ja sam krenio prema njima sa psovkom i sa ljutnjom u srcu, spreman na tuču, spreman do kraja. I kad sam se približao ne znam koliko metara, ti su ljudi zastali svi u nekakvom strahu i čuđenju, što sad? I stao je taj dečko isto tako. Ja vam ne mogu opisati, ne znam to opisati, taj izraz i pogled njegovih očiju i lica. Ja sam dolazio s ulice, dolazio sam iz rata. Ti u ratu kad podigneš glas na nekoga i ovaj drugi diže glas na tebe. Kad se posvađaš s nekim, udariš nekoga, dobiješ duplo nazad. Dođeš na ulicu, na ludilo. A ovaj čovjek ostao miran. Toliko miran da sam ja isto tako stao. S tim svojim mirom je ugasio neki bijes u meni. Ja sam se isto izgubio u toj situaciji. Kad sam ja stao, pogledao ga, on je napravio 2 koraka. Došao do mene i zagrlio me. I rekao mi, volim te. Oprosti. Uzeo me za ramena, odmakao suznim očima, još jedan pogledao i rekao, nikad ti to više neću napraviti. Oprosti. I privukao me sebi i jako me zagrlio. Vidite, tu je živi Bog. To mogu ljudi koji imaju Boga u srcu. Kad ja vama moram reći da sam danas svećenik zato što sam sreo Isusa Krista, onda ne mogu da vam ne kažem da je Isus počeo ulaziti u moj život. Puno prije što li sam uopće znao da je Isus. Preko ovih ljudi koji imaju veliko srce. Zbog toga ja vjerujem. Kad imaš Isusa u srcu, da ga možeš podariti bratu pored sebe. Ako slušaš Isusovu riječ, ako živiš po Isusovoj riječi, ako ti uistinu si pravi vjernik i druguješ sa Isusom Kristom, ako se Isus nastane u tvome srcu, tvoj život se mijenja.
dana u dana bolji čovjek. Ti imaš više strpljenja, ti više razumiješ ljude, ti lakše podnosiš nepravdu, ti lakše ispatiš situacije, ti lakše praštaš, ti toplije grliš, tvoj pogled je čistiji, ti ljubiš, ti goriš za čovjeka pored sebe. To, ako to narkomani razumiju, onda to razumije svako. Ako taj način govora se mogu razumjeti ja u tom svom ludilu i bještilu, i ako Isus u moj život ušao na takav način, to je za mene u ovom današnjem svijetu jedini pravi izričaj evanđelja koji današnji mladi svijet može razumjeti. A onda ćemo mi popi i časne sestre, vjeroučitelji, složiti doktrinu. Bog je 3 božanske osobe, jedan Bog. A onda 7 glavnih grijeh, pa 10 zapovjedi ovih, a Sveti Duh 7 darova. Sad ćemo mi to njima izdiplati, dobit će oni knjigice i sve skupa. Onda to sve skupa ima smisla. Ali Boga unijeti u život. Boga unijeti u život. Boga darovat onome pored sebe. To je to vječno pitanje koliko prostora ima za Boga u tvome srcu. Koliko prostora ima za Boga u mom srcu. To je to vječno pitanje u tom našem svijetu vjerničkom, katoličkom. Vi ste svi dobri vjernici, vi ste danas svi došli ovdje na duhovnu obnovu. Ali je li dovoljno u ovom današnjem našem svijetu biti nedjeljom na misi i odraditi ono što smo uvijek kroz tradiciju odrađivali, ono što smo od djedova naučili? Je li u našim životima na neki način možemo više otvoriti prostora i više dopustiti da Bog živi u nama, da Bog kroz nas prolazi i dolazi tamo gdje želi doći? A to su prije svega, dragi prijatelji, vaša djeca. To su prije svega vaša djeca. To su prije svega vaši unuci. To su prije svega vaši najmiliji. Vjerujte mi, vi ste ovdje u Njemačkoj, ne znam šta radite, ne znam koliko zarađujete, znam da vas je muka dotjerala najvjerovatnije ovdje, ali vjerujte mi, najviše što djeci možete ostaviti nisu ni novci, nisu ni bazeni, nisu ni vile, nisu ni kuće, nisu ni penzije, nisu ni auta, nisu ni škole, nisu ni njihove diplome, ništa od toga nije. Najviše što možete djeci ostaviti je živa vjera i živi Bog. Sve ovo drugo, u ovih 25 godina mog života po svijetu, u ovih 25 godina života sa raznoraznim ljudima, raznoraznim problemima i tako dalje. Ima ljudi koji dođu iz bogatih obitelji, ima ljudima koji ništa nije hvalilo, ima ljudi koji su završili sve škole, ima ljudi koji... Sve to skupa je nekakva vrijednost, ali ako Boga nemaš, ako tvoj život smisla nema, ako tvoj život ljepotu nema, ako tvoj život ne zna ljubi brata pored sebe, ako si ti egoista, ako si ti zatvoren u samog sebe, ma džaba ti novci, džaba ti milioni, džaba ti Mercedesi, ti si tužan čovjek. Tuga je najveća droga ovog vremena. Tuga, ljudi. Tuga. Tuga je najveća ovisnost ovog vremena. Imaš sve, ali nemaš radosti. Imaš sve, a sam si ko pas. Imaš sve, ali ne pričaš sa rođenim bratom. Imaš sve, a niko te ne pozdravlja. Imaš sve, a ne znaš susjedu koji ti živi pored vrata i kako se zove, ti se znaš osmijeti i ti mu znaš osmijeh dati. I tužan si. Može ti pred imenom biti da si doktor, da si profesor, da si magistar, da si ovo, da si ono. Mogu ljudi misliti da si najbolji čovjek na svijetu, ali ti nisi što drugi ljudi misle o tebi.
Ti možeš uvjeravati svijet da si ti dobar, mi možemo pisati u medijima da si ti velik, da si ti ovakav, da si ti onakav, mi možemo pumpati oko tebe situaciju, ali ti nisi ono što drugi ljudi misle o tebi. Ti si samo ono kad imaš hrabrosti staviti se na koljena pred Isusa u Euharistiji i reći daj mi da se pogledam tvojim očima. I ako si prazan, ti si prazan, ako si tužan, ti si tužan. Tuga. Kad nema Boga u srcu, čovjek je tužan. Kad čovjek ne zna s Bogom se dati bratu pored sebe, čovjek je tužan. I onda ide kupovati radost. Kad si ti tužan i prazan, kad nemaš one prave istinske radosti, koja dolazi od Boga, koja dolazi od sebe dalje, koja dolazi od ljubavi, koja dolazi od davanja, koja dolazi od toga, onda kupuješ radost. Onda, radost su nove cipele svaki tjedan, novi kaputić 3 puta godišnje, onda je čokolada, onda je bombona, onda je pornografija, onda je droga, onda je alkohol, onda je kocka, onda je ovo, onda je ono. Kupuješ. No? Da ispuniš te praznine i onda misliš da si ti negdje nešto, misliš da si ti uhvatio Boga za bradu, misliš da je to život, onda ti nije dovoljno para, pa onda kreditna kartica jedna, pa druga, pa kredit jedan, pa kredit drugi, pa kredit treći, pa peti, pa preljevaj u šuplju, u prazno i život, mučiš se, onda nervoza, onda na djecu, ja se mučim, ja radim, ja stvorio, ja ti dao, ja ovo, nikome ne poštujem, nikome ne volim, pa depresija, pa daj jednu tabletu žutu, pa zelenu, pa crvenu, pa bolnica ovo. Eto tu, u 60. ni Peđu nećeš dočekati u Njemačkoj, pumpaju ti, mjere tlak svake 2 minute, voze sa hitnom pomoći. Život bez Boga. Ludilo. Dinamike, ritma, ko da živiš 100 života, ko da ćeš ti spasti svijet, ako tebe negdje nema. Daj. A onda ovi mlađi onda idu tečaj 1, tečaj 2, pa škola ova, pa škola ona, pa kurs ovaj, pa kurs onaj, pa naučio ovo, pa položio, pa diploma 1, 2, 3, 5, njemački B2, talijanski A3, certifikati, životopisi, pusti se pišu, papira kao u priči, svi umorni, čača i mater ponosni, 1 diploma, 2 diploma. Kupuš se života. Imaš sve, ali nemaš ništa. Da Isus je to sve sveo na 4 riječi na evanđelje. Na 4 riječi. Ljubi bližnjeg svoga. Nema veće ljubavi nego položi život. Izađi svega toga, izađi samo u sebe i reći evo me. Ne dajte se prevariti. Ja sam bio jednom prevaran u životu. Gadno me prevaran. Kad čovjek povjeruje da lažne svjetlosti ovoga svijeta su rješenja života. Sjećam se ja kad sam bio pun para, nisam to sve ni ispričao, mogu vam pričati do sutra ujutro. Kad sam u 79. 90. kad se Jugoslavija raspadala, pa sam bio pametan momak, pa sam imao firmu, pa sam imao ovo, pa sam imao ono, pa 21 godinu, pa novac, pa auto, pa cure, pa misli da si prvak svijeta, na kraju prazan i tužan. Kad ti uvjeravaš ljude da si ti dobar, ljudi povjeruju kako je on dobar. Je dok imaš. I kad ostane praznina, padneš u očaj. A to su te praznine ako Boga nema u životu. Evo zbog toga smo, dragi prijatelji, ove dane ovdje u molitvi da postanemo Isusovi prijatelji. Ja znam da mi već jesmo. Ja znam da nisam ja najpametniji ovdje. Čak vjerujem da sam i najsiromašniji. Samo evo što ćeš, kad me opralo od ozgor što me kaže i stavilo me ovdje za mikrofon. Pa moram ja govoriti. A vjerujem da u vama ima više možda vjere nego u meni.
da ste čestiti sigurno puno ljudi više nego ja. Da se niste dali prevare kao što se prevario ja. Ali evo moja bolest, kao što kad je Lazara iz groba izvadio pa rekao nije Lazarova bolest za oplakivanje nego da Boga proslavi. Najvjerovatnije pošla i mene ovdje k vama kao Lazara, da u mrtvome vidite živoga. Ne da bi ja bio velik, ne daj Bože, nego da vam vjera naraste. Da vam vjera naraste. Da u srcu Bog nađe više mjesta, u srcu svakoga od vas. I da vaše srce bude put Božji prema vašoj djeci, prema vašoj unuci. Da im živog Krista date. Onda možete ići na onaj svijet. Kad im živog Krista date. Kako je lijepo u našem Zagrebu vidjeti mlade kako se okupljaju u Palmotićevoj kod Isusovaca. Znam da je prošle godine moj dragi prijatelj Pater Ike bio ovdje s vama. Kako se mladi okupljaju oko Salezijanaca. Gore u Svetoj Mati Slobode. Kako je lijepo vidjeti te mlade studente. Te ljude sa Kristom u srcu. Kako je lijepo vidjeti u Hrvatskoj to katoličanstvo, tu našu vjeru, koja više nije u onom ratobornom stavu koja se bori protiv nekih komunista, nego ima tu svoju slobodu, svoju širinu, te mlade ljude koji znaju tko su. Jer su Boga primili, znaju tko su, imaju svoj identitet, imaju poštovanje prema drugima, ali znaju tko su. Evo to je zadaća nas starijih. Zbog toga ja volim vidjeti bake u crkvi kad mole krunicu. I uvijek mislim, Bože dragi, kroz tu krunicu koja će milosti doći po bakinu srcu, po nježinoj vjeri do unuka, do obitelji, da mladi mogu Krista zaživjeti. Evo, neka nam to budu i nakane i molitve u ovoj duhovnoj obnovi. Hvala vam lijepa na strpljenju i na slušanju. Vidim da su braća Franjevci spremni pa ćemo oslaviti svetu misu. Može, hvala vam lijepa.